Kuzma ga je Gerard Lewis. Bola Nerović. Nastavlja se napad od Cibone, ostalo je još 11 sekundi. Ponovo po neki predmet uliče u parket, na parket. Nikolil Nakić, jedan direktora Cibone. Marcelić. Prema Atkinsu na drugu stranu, Atkins za tricu. I Atkins ubacuje tricu. Atkins ubacuje tricu i evo tehnička pogreška Kenneth Atkinsu. Nakon ove trice, odličan potez Atkinsa, međutim, Atkins je ponovo pokazao prema publici i nakon upozorenja Davorin Nakić je dosudio tehničku pogrešku. Atkins može smiješiti, ali upozoren je i odluka sudca Davorina Nakića da bi smirio tu situaciju u ovom slučaju opravdana. 52-48, vidjeli smo i prkačina u publici. Sve češće u gledalištu u Zadarskim jazinama, da li to znači da će i sljedeće sezone provoditi više vremena ovdje. Branković. 52-48 je bilo nakon one trice Kenneta Atkinsa. A sada je uzvratio sa dva koša Josip Branković, 54-48. 15 koševa Brankovića. Još 13 minuta do kraja. Atkins, uz njega Marin Pestić. Mola Omerović i Gerard Lewis. Mola Omerović još ima 7 sekundi za napad. Mula Omerović je izborio poziciju i novi koš 12. Damira Mula Omerovića, 54-50. Sada se Cibona opasno približila rezultatski Zadranima koji su imali fantastično prvo poluvrijeme. U drugom su ubacili tek 11 koševa. Greška Emilija Kovačića. Ušao je u kut Pestić, Kovačić vratio tamo gdje nije bilo Pestića. Nova izgubljena lopta. Atkins. Marcelić. Molomerović. Molomerović. Ne pogađa tricu, ali skače u napadu Kisurin. Još jednom Kisurin i osnovna pogreška. Tehnička greška Danijelu Jusupu. Ovo je sada već prava šuma predmeta na parketu. Ovo je izgubio živce trener Jusup i evo, ovo je nemile scene. Navijači su ušli tu, napadi na suca Krajnovića. Ovo je ipak previše. Ovo je ipak previše i to se ne smije događati. To se ne smije događati u košarkaškom gradu Zadru. Zadar je košarkaški grad. Publika je ovdje publika znalaca, međutim pojedinci su pretjerali u svakom slučaju. Predmeti na parketima, ulijetanje na parket, udarci prema sucima. Nemile, nemile scene, zaista nemile scene ovdje u Zadarskim jazinama. Evo sada tu i delegat, punomoćenik Hrvatskog košarkaškog saveza Ivica Slipčević ide sa sucima prema slačionici. Ovdje i publika prema treneru Aleksandru Petroviću. Zaista to nije potrebno. To nije potrebno hrvatski košarci. Evo je ozlijeđeni naš kolega. Naš kolega Omašić dobije udarac u glavu. To je zaista nije dobro za Zadar. Evo ako Zadrani moraju navijati za košarku. Zadrani su dobro igrali, ali u ovom slučaju mislim da sva ova događanja u publici nisu dobro donijela prvenstveno Zadru i Zadarskoj košarci. Zadru i Zadarskoj košarci nije dobro. To je zaista nedopustivo događa.
u gradu koji je dobio osvajače kupa ove godine, koji se diže košarkaški, ima dobru ekipu, izvanrednog trenera, fantastičan rad, dobre igrače, evo kolege Milivoja Omašića, nije to teška ozljeda, ali stvarno neodgovornost i primitivizam pojedinaca ovdje i za nas i za komentatorskog mjesta dovela se do ozljede. To se zaista ne može ničim opravdati. Pojedincima nije mjesto u sportskim dvoranama i to je definitivno jasno. Većina publike ovdje koja zna košarku svojim navijanjem, podrškom može pomoći igračima, klubu da uspiju u nastojanjima. Klub je stigao u vrh hrvatske košarke, tu je u finalu. Međutim, ovo nije zaista ni potrebno i daleko je to od dobroga. Osiguranje je tu, međutim osiguranje nije uspjelo spriječiti pojedinca da utječe na parket. Evo vidimo tu i razne predmete.